Evo, lijepi pozdrav svima, hvala na uključenju. Moje ime je Jasminka Pecutić-Kaufman. Ja sam predsjednica Hrvatskog društva za pravo i politiku tržišnog natjecanja koje organizira ovaj današnji webinar. Samo nekoliko riječi o našoj udruzi. HDPPTN je osnovana pred 3 godine, 2018. I zapravo ima za cilj poticati raspravu o pitanjima zaštite tržišnog natjecanja u najširem smislu i današnji webinar je zapravo također jedan doprinos tom ostvarenju tog cilja. Naše ranije webinare možete pogledati na YouTube stranici udruženja i ako se želite naravno priključiti ili dobiti više informacija, slobodno se javite. Najprije bih htjela pozdraviti naše govornike danas. Ovaj webinar je poseban. Velika mi je čast pozdraviti gospođu Vesnu Patrlj, zamjenicu predsjednika Vijeća za zaštitu tržišnog natjecanja, koja po prvi puta gostuje na našim webinarima. Vesna, dobar dan. Hvala na uključenju. Dobar dan, Jasminka, i pozdrav svima. Evo, najljepša hvala što si našla vremena, s obzirom znam da je raspored i pretrpan, tako da hvala puno na odvojenom vremenu. Naš drugi gost je zapravo domaćin, profesor Siniša Petrović, koji je bio i prvi predsjednik ove udruge, sada potpredsjednik, tako da Siniša hvala puno na uključenju i na vremenu. Pozdrav. Evo, samo na početku bih htjela malo uvodno reći o temi koju smo danas odabrali za ovaj webinar, dakle predmet ortodonti i presuda Vrhovnog suda RH. Ortodonti su po dvije stvari, rekla bih, prvi. Po prvi put, ako dobro razumijem, agencija je od DORH-a tražila da podnese zahtjev za izvanredno preispitivanje zakonitosti pravomoćne presude Visokog upravnog suda, odnosno DORH je po prvi puta podnio takav zahtjev na traženje agencije i prvi puta je da je zapravo Vrhovni sud odlučio o pitanju koje se odnosi na tumačenje Zakona o zaštiti tržišnog natjecanja. Ovaj slučaj je karakterističan zapravo i po jako dugom čekanju na konačni pravorijek. Sam postupak je pokrenut još u rujnu 2013. godine, dakle 7-8 godina od same odluke agencije, dakle odluka agencije je bila 2014. Odluka je bila usmjerena prema Hrvatskom društvu ortodonata kao udruženju poduzetnika i sporan je bio minimalni cjenik ortodontskih usluga. Tad je izrečena i simbolična upravno-kaznena mjera u iznosu od 150.000 kuna. Visoki upravni sud je relativno brzo odlučio povodom tužbe i poništio, na iznenađenje zapravo velikog broja nas, poništio rješenje agencije. Agencija je tražila izvanredno preispitivanje zakonitosti od strane DORH-a. DORH je krenuo prema Vrhovnom sudu, međutim na tu odluku Vrhovnog suda čekali smo pa dobre 4,5 godine. Netko će možda naći utjehu u frazi da je pravda spora ali dostižna, ali čini mi se da nije baš uvjerljiva ta fraza, barem u kontekstu ovog slučaja. Ali ono što je utjeha svakako je da Vrhovni sud nije potvrdio odluku Visokog upravnog suda koju smo, ja mislim, većina nas iz akademske zajednice ocijenili kao kontroverznu, uključujući ako se gleda iz perspektive europskog prava, ali nekako se te 4,5 godine za presudu 3 stranice čini malo previše. Evo, toliko za uvod, da ne uzimam neke naglaske samim govornicima. Svaki od naših izlagača ima 15 do 20 minuta za izlaganje. Nakon toga ćemo otvoriti kako se kaže, podi za pitanja i raspravu. Pitanja možete slobodno postavljati u chat ili kasnije direktno. Evo, toliko od mene. Vesna, izvoli. The floor is yours. Svima, još jedanput, ja ću možda imati malo neobičnu zvučnu kulisu jer su majstori počeli nešto raditi na vanjskom dijelu Zagrebčanke, naše zgrade, ali nadam se da ćemo, sad su se utišali, nadam se da ćemo imati sreće da ćete me čuti. Pa evo, ja bih možda rekla uvodno
dakle ti si sama rekla da je postupak u agenciji vezano uz ovaj predmet pokrenut još u 2013. godini. Indicije prve o kartelu smo mi dobili iz, kao što to uobičajeno biva, iz jednog novinskog članka, odnosno saznanja uopće da se desilo, da su ortodonti donijeli cjenik svojih usluga. Nakon izvršenog uvida u taj članak, odnosno nakon uvida u internetske stranice Hrvatskog društva ortodonata i Hrvatske komore dentalne medicine i u posebne propise koji uređuju ovu djelatnost, u Zakon o stomatološkoj djelatnosti, agencija je imala osnova za pokretanje postupka i taj postupak je pokrenut i naravno ortodonti, Hrvatsko društvo ortodonata imalo svo pravo na obranu u tom postupku i uglavnom su se branili da je taj minimalni cjenik koji su oni donijeli u rujnu 2010. godine u stvari samo prijedlog cjenika, da to nije gotov sporazum, da su oni taj prijedlog cjenika poslali komori koja ima ovlast donošenja minimalnih cijena usluga ortodonata i da su se ortodonti dužni pridržavati minimalnih cijena koje odredi komora i da Hrvatsko društvo ortodonata nije imalo za cilj narušiti tržišno natjecanje i da je u stvari cjenik objavljen na web stranicama Hrvatskog društva ortodonata samo zato da bi to bilo transparentno i da bi svi ortodonti imali uvid. Kao jedan od razloga zašto su donijeli taj cjenik, naveli su da komora, dakle, nije, koja ima inače ovlast donošenja cjenika minimalnih usluga, i to svih dentalnih usluga, pa tako i ortodonskih, da je ona propustila, ona nije donijela cjenik usluge, ona je donijela samo nomenklaturu tih usluga, međutim da je ta nomenklatura bila nedostatna jer su se ortodonske usluge tehnološki jako unaprijedile i da je sad tu nomenklaturu trebalo izmijeniti i da su oni zbog toga se odlučili napraviti cjenik usluga ortodonskih. Riječ je o 17 usluga koje su poimenično navedene u cjeniku i u tom cjeniku su naravno propisane i minimalne cijene tih usluga. Dodali su još da taj cjenik nije bio u primjeni nikada i da oni smatraju da oni nisu sklopili zabranjeni sporazum. Evo, to je bila obrana stranke u postupku. Međutim, agencija je utvrdila da su zaista ortodonti, dakle da oni nisu ovlašteni subjekt za donošenje cjenika, da to jedino može učiniti Hrvatska komora za dentalnu medicinu i da ona taj cjenik unatoč tome što nije donijela, dakle što je propustila tu svoju zakonsku ovlast, da to ne ovlašćuje ni na koji način Hrvatsko društvo ortodonata da donese cjenik o minimalnim cijenama ortodonskim usluga. Taj cjenik je bio na web stranici Hrvatskog društva ortodonata više od 3 godine. On je skinut sa web stranica tek kad je agencija pokrenula postupak. I ono što je bitno za naglasiti je da je Hrvatsko društvo ortodonata dobrovoljno udruženje poduzetnika u koji se oni dobrovoljno udružuju i da oni zaista po nijednom zakonu nemaju ovlast za utvrđivanje cijena. Riječ je u stvari o udruženju u kojem sudjeluju međusobni konkurenti. I na kraju je agencija utvrdila ono što si već i sama Jasminka spomenula, da je riječ o zabranjenom horizontalnom sporazumu u kojem su utvrđene minimalne cijene ortodonskih usluga, da je trajanje povrede bilo od 1.10.2010. do listopada 2013. godine, nešto malo više od 3 godine, i da je taj sporazum ex lege ništetan, da on ima za cilj ograničavanje tržišnog natjecanja i odlučili smo, u tom kad smo razmišljali o kazni, odlučili smo da ipak utvrdimo simboličnu upravno-kaznenu mjeru
vodeći računa da je ipak riječ o tome da se na tom tržištu je zakonom propisano da komora ima ovlast određivanja minimalnih cijena i da sam cjenik nije imao neke mjere prisile ili nadzora primjenjuju li ti ortodonti zaista cijene koji su utvrđene minimalnim cjenikom. Smatrali smo da ta visina kazne od 150.000 kuna je dostatna za specijalnu generalnu prevenciju, a razlog zašto smo se odlučili još jedan za tu simboličnu upravno-kaznenu mjeru je činjenica da da udruženje poduzetnika, dakle Hrvatsko društvo ortodonata, nije imalo vlastiti prihod. Dakle, mi smo morali utvrditi kaznu od prihoda članova udruženja, u stvari od članova koji donose odluke u tom udruženju, pa tako i ovaj cjenik koji su donijeli. I tada bi ta kazna, kad bi odredili od ukupnog prihoda s mjerodavnog tržišta pojedinih ortodonata koji čine tijelo upravljanja HDO-a, bila vrlo visoka i onda smo smatrali da je ova kazna primjerena. Evo, nakon toga slijedi naravno tužba Visokom upravnom sudu od strane Hrvatskog društva ortodonata. Oni ponavljaju svoje navode koje su imali i u postupku u nadležnosti agencije, dakle da je to prijedlog odluke, prijedlog cjenika, da to nije pravi cjenik, da oni su samo htjeli pomoć komori da donesu odgovarajući cjenik, da oni moraju poštovati cjenik komore i da nisu imali ni cilj ni za sklapanje takvog sporazuma, niti smatraju da je do posljedica sporazuma došlo. I Visoki upravni sud na naše iznenađenje vrlo brzo donosi presudu. On je donosi u roku od manje od godinu dana, negdje u ožujku 2015. je donesena presuda kojom je usvojen u cijelosti tužbeni zahtjev Hrvatskog društva ortodonata sa obrazloženjem suda da se tim cjenikom niti izravno, niti neizravno u stvari, da to nije riječ uopće o sporazumu u smislu propisa o zaštiti tržišnog natjecanja, da se njime, to je argumentacija Visokog upravnog suda, da se njime niti izravno, niti neizravno ne utvrđuju cijene usluga i oni to argumentiraju na način da komora ima ovlast donošenja minimalnih cijena ortodonskih usluga, pa da samim time ovaj cjenik za njih nije sporan, mislim za sud, Visoki upravni sud, i da on nije mogao ni prouzročiti nikakve posljedice. A onda idu i dalje korak i kažu pa čak i da je Hrvatsko društvo ortodonata postupalo u suprotnosti sa posebnim propisima, u stvari sa Zakonom o stomatološkoj djelatnosti, da onda nije agencija ta koja treba utvrditi povredu zakona u smislu propisa o zaštiti tržišnog natjecanja, nego da je to u stvari trebalo učiniti komora za dentalnu medicinu i da ona u okviru svojih propisa onda treba podnijeti zahtjev za provođenje inspekcije nadležnom Ministarstvu zdravstva. Dakle, toliko daleko je išao Visoki upravni sud u negiranje postojanja bilo kakvog sporazuma i bilo kakvog cilja sporazuma ili učinka koji bi imao ograničavanje tržišnog natjecanja. Velim, čak tako daleko da su smatrali da sama komora, da ona isključivo ima ovlast sankcioniranja onda HDO ako je postupio suprotno propisima posebnim propisima, odnosno Zakonu o stomatološkoj djelatnosti. Naravno, mi kad smo dobili tu presudu, odlučili smo se prvi puta u povijesti postojanja agencije podnijeti prijedlog Državnom odvjetništvu da on u okviru svojih ovlasti podnese zahtjev za preispitivanje zakonitosti pravomoćne presude Visokog upravnog suda. Jako detaljno smo obrazložili taj svoj prijedlog Državnog odvjetništvu i Državno odvjetništvo, to je bilo, mi smo dobili presudu
Vrhovnog suda u travnju, a prijedlog državnog odvjetništva smo podnijeli u srpnju, početkom srpnja. Državno odvjetništvo je nas negdje početkom rujna odmah izvijestilo da je proslijedilo već zahtjev, dakle postupilo je po našem prijedlogu i proslijedilo zahtjev Vrhovnom sudu Republike Hrvatske. I evo, dakle, od rujna 2015. kad je taj zahtjev proslijeđen Vrhovnom sudu, on je riješen tek sada 2. ožujka 2021. Dakle 5,5 godina nakon podnošenja zahtjeva, što je stvarno jako dugo. Međutim, zadovoljni smo da je riješeno na način da je u stvari potvrđena odluka agencije, da je sud istaknuo, Vrhovni sud u svojoj presudi, da je zahtjev državnog odvjetništva osnovan, da je on preinačio presudu Visokog upravnog suda na način da se tužbeni zahtjev odbija i obrazloženo je da ono što smo i mi u rješenju naglašavali, da Hrvatsko društvo ortodonata nema zakonsku ovlast za donošenje minimalnih cijena ortodonskih usluga, da je on time na taj način, s obzirom da je utvrdio minimalne cijene ortodonskih usluga, sklopio zabranjeni sporazum u smislu propisa o zaštiti tržišnog natjecanja, da je riječ o zabranjenom sporazumu kojemu je cilj ograničavanje tržišnog natjecanja i da u takvim situacijama, spominjući smjernice i o horizontalnim ograničenjima, dakle kriterije iz pravne stečevine Europske unije, da u takvim situacijama ne treba niti istraživati je li takav sporazum imao stvarno negativne učinke na tržištu, jer se presumira da ih ima. Prema tome, sud je istaknuo u presudi da bi udruženja poduzetnika jedino ako su zakonom ovlaštena na donošenje minimalnih cijena u tom slučaju imali pravo donijeti takve cjenike, ali niti u kojem slučaju u ovoj situaciji kao što je bila u našem predmetu, odnosno da je onda riječ o zabranjenom sporazumu na kojeg se onda primjenjuju propisi o zaštiti tržišnog natjecanja. Evo, to je ukratko kronologija slučaja. Super. Vesna, puno hvala na ovom izlaganju, ovako gdje smo dobili, ja mislim, svi koji nisu do sad upoznati sa predmetom, dobili su jedan uvid kako je predmet išao, kako se kretao, što se događalo. Vjerujem da ćemo još o detaljima razgovarati kasnije u diskusiji, a sada bih htjela Sinišu onda zamoliti da svoju analizu. Siniša, izvoli. Dobar dan svima, lijepi pozdrav. Vesna je vrlo po našem dogovoru detaljno, odnosno osnovne ključne naznake samog predmeta spomenula. Ja ću od toga krenuti samo vrlo marginalno, onda ću malo proširiti na općenito pitanja kartelnih sporazuma i osvrnuti se na neke, nisu čak novi, ali općenito možda najvažnije odluke AZTN-a, pa onda povodom toga Upravnog i Ustavnog suda i konačno kazati nešto o svom viđenju aktualnog stanja s kartelima, ne samo u Hrvatskoj, nego djelomično i šire. Dakle, mislim da je važno i onda za razumijevanje svih ovih drugih odluka koje slijede, koje ću spomenuti i kasnije, od kojih su neke bile paralelno, neke su donesene prije, neke kasnije ove konkretne odluke. Nije sporno i što nisu ni jedna stranka u postupku, AZTN dakako ne, ali niti Hrvatsko društvo ortodonata nije osporavalo da je donesen minimalni cjenik o uslugama. Nisu osporavali isto tako da su to činili kako bi, citiram iz odluke, odnosno iz usmenog rasprave, spriječili da neki ortodonti naplaćuju usluge po cijenama koje su manji od tih minimalnih određenih i koje su propisane. Kada
to imamo na umu i minimalno znanje tržišnog natjecanja, sporazuma i kartela. Mislim da nemamo što dalje raspravljati uopće o tome je li to zabranjeno ili je to nešto što se može uopće ne braniti, nego uopće je li potrebno išta dodatno raspravljati. Sapienti sat bismo rekli, ali očito neki nisu bili sapiens u svojem razmišljanju. Sada da to proširim malo na neke druge odluke, ja ću spomenuti konkretno 4 odluke koje su vam manje više isto tako svima poznate, neću ulaziti u detalje njihova, nego neke ključne odrednice koje se tiču kartela. Počet ću od one koja je možda, neću reći najmanje sporna, ali je doista za pohvaliti AZTN u tom smislu da je išao, ali je doista išao jako pedagoški, a to je odluka u slučaju Marina, gdje je zapravo utvrđeno postojanje kartela na temelju jednog sastanka koji je održan u udruzi Marina u Hrvatskoj gospodarskoj komori i gdje je zapravo, gotovo bih rekao, u jednoj nevezanoj raspravi kakva je na takvim sastancima, predsjednik sugerirao da možda bi bilo dobro da se ne povisuju cijene iznad određenog u odnosu na lanjsku sezonu, osim ako to nije posljedica toga i toga. Zašto kaže da je tu išao AZTN jako daleko? Ja se slažem sa utvrđenjem AZTN-a, ali ovdje je doista na neki način najmanje indicija da je doista, nemojte me sad krivo shvatiti, postojala namjera koja nije bitna, naglašavam nije bitna za postojanje kartela, ali gotovo da je nedostajalo onaj nekakav ili bio vrlo malo prisutan onaj jedan formalni element koji ponovo nije esencijalan za postojanje kartela, ali imamo puno tih, da tako kažem, malih elemenata koji dovode do toga da je to odluka upravnog suda koju je možda, koliko god ne trebaju braniti, najlakše bi bilo braniti u usporedbi s onim ostalima. Druga odluka je u slučaju Presečki jasno utvrđenog kartela koju je potvrdio i Visoki upravni sud i Visoki upravni sud, međutim koju je odluku, ali samo u ovom slučaju odluku Visokog upravnog suda poništio Ustavni sud, objašnjavajući, sad malo parafraziram, da se nije dovoljno u Visoki upravni sud upustio u razmatranje svih činjeničnih i pravnih elemenata, kako niti navođenja stranaka, niti odluke AZTN-a. Zašto mi je ona druga po redu? Zbog toga što imam dojam da u ovom slučaju zapravo Ustavni sud ono što je pogriješio je suštinski se uopće ne puštajući u ocjenu kartela je zanemario da okolnost da je kartel koji je sklopljen nije sklopljen na temelju Zakona o prijevozu u cestovnom prometu, što je bio glavni argument Presečkog i koji bi se onda mogao braniti jer daje zakonsko uporište. O tome bi se isto tako moglo govoriti je li uopće moguće i, da tako kažem, čak i dopušteno da zakon daje mogućnost za sklapanje kartela. Međutim, argument bi mogao biti da zapravo i Ustav polazi od toga da su karteli ponekad na neki način dopušteni. Vrlo širokom analogijom, ako se polazi od toga da se može zloupotrebljavati monopolistički položaj koji je dan zakonom, onda isto tako postoji mogućnosti da zakon dopušta ili potiče na sklapanje takvih sporazuma. Uostalom, to je nešto čemu smo
još u doba mog bivanja u savjetu agencije, smo ih nazivali kao sistemski problemi tržišnog natjecanja, gdje zapravo se poduzetnike tjera da djeluju protivno pravilima i načelima tržišnog natjecanja, ali tako određuju u konkretnom slučaju propisi. Treći slučaj je ponovo poznati slučaj zaštitara, gdje je Ustavni sud išao još korak dalje, pa nije samo poništio odluku Upravnog suda, nego i odluku AZTN-a. I izdvojio sam dvije stvari koje strašno bodu u odluci Ustavnog suda. Jedno je rekao AZTN kao ni Upravni sud nisu provjeravali jesu li poduzetnici provodili kartelni sporazum. Drugim riječima, zapravo uopće Ustavni sud nigdje nije rekao nije bilo dogovora u tom smislu, nego kaže nisu se upustili da idu provjeriti jesu li provodili sporazum. I drugo, i to je ono za mene zapravo vrhunac, dopuštam si reći neracionalnosti, a to je da kaže da prigovara i Upravnom sudu i AZTN-u da nisu ispitivali racio ponašanja poduzetnika koji su doveli do toga. Pa kao da je na tijelu koje provodi pravila tržišnog natjecanja da se mora upuštati u poduzetnika koji su se na ovaj ili na ovaj način ponašali. I konačno četvrta odluka koja je zanimljiva, ja znam da nju Jasminka često ističe, to je kartel pekara, odnosno dogovora oko minimalne, odnosno utvrđene cijene zapravo po kojoj će se prodavati kruh u određenim pekarski proizvodi u određenim područjima Hrvatske, gdje je AZTN ih kaznio, to nije imalo kasnije sudski epilog, jer je kazna bila doista simbolična i ona je stvarno služila upravo iz pedagoških razloga kako bi se upozorilo da to nije dobro. Zašto sad ove 4 odluke i zašto sam krenuo od one koja je recimo najmanja, pa presečko, pa zaštitari i konačno se vratio na cijenu kruha? Zbog 2 razloga koje bih želio istaknuti. A to je, prvi je razlog da znamo da sporazumi mogu biti zabranjeni, kao što kaže članak 101 i članak 8, po svome cilju ili učinku, da de lege lata tumačeći to bi značilo da je alternativno određeno ili jedno ili drugo dovoljno, međutim de lege lata zapravo tumačenjem i kako se primjenjuje barem u posljednjih 20 godina, doista neki sporazumi su toliko opasni, čitaj kartelni, da su već po svome cilju nedopušteni, dakle zbog same okolnosti da bi mogli potencijalno dovesti do narušavanja tržišnog natjecanja se smatraju da su nedopušteni, pri čemu kada se govori o cilju se ne ulazi zapravo u subjektivnu sferu poduzetnika. Oni uopće ne moraju imati namjeru, nakanu da dođe do narušavanja tržišnog natjecanja, nego su po objektivnom cilju. Dakle, tumači se zapravo objektivan cilj odredbe koja predstavlja kartelni sporazum. Za razliku od njih, oni koji nisu po svome cilju i koji su po učinku, naravno moraju imati nekakav učinak na tržišno natjecanje. To je ono što je očito je i Ustavni sud zanemario u ovih nekoliko slučajeva, a u predmetu ortodonti je upravo zanemario Visoki upravni sud. I to je lijepo ono što Vrhovni sud ispravlja. Ja se slažem s vama, 4,5 godine je puno, možda se može braniti, u tom smislu trebalo određeno vrijeme dok se uputi zahtjev DORH-u, pa dok DORH uputi zahtjev Vrhovnom sudu, Vrhovni sud ima puno stvari i tako dalje, ali slažem se u svakom slučaju predugo, ali ono što je iznimno značajno i mislim što je dobro
je, citiram, izričaj iz obrazloženja Ustavnog suda, što je kazao dovoljno da je sporazum sadrži dogovor o cijenama, te se smatra zabranjenim prema cilju, te nije prema citiranoj odredbi potrebno da nastanu i posljedice. I to je jako dobro ono što je Vrhovni sud u ovom slučaju utvrdio. Dakle, situacija je sljedeća. Imamo zapravo, ja bih rekao, dosljednu praksu AZTN-a, dosljednu praksu AZTN-a koja je i odgojno-obrazovna, što je za pohvalu. U suštini imamo zapravo, kad gledamo sve odluke, ne potpuno dosljednu praksu upravnih sudova, zbog toga što dok meni kod ortodonata ovo vrišti da je riječ o kartelu, Upravni sud tome nije sklon. Za Vrhovni sud ne možemo kazati kakvu je praksa, ali imamo samo jedan slučaj. I nažalost imamo, što se tiče kartela, ne govorimo o drugim pitanjima tržišnog natjecanja, do sada dosljednu praksu Ustavnog suda da nije zadovoljan obrazloženjima Upravnog suda i odlukama AZTN-a. To je objektivno stanje. Istovremeno imamo jasna pravila i jasnu praksu i jasno pravo slijedom toga hrvatsko, globalno i evropsko, koja pokazuju da neki sporazumi ne trebaju proizvesti ikakvu pravnu posljedicu da bi bili zabranjeni. I zadnje, i s tim ću završiti, kada poučavamo studente i često ističući kažemo da karteli jesu samo po sebi zabranjeni, međutim je činjenica da postoje već 40 godina karteli koji su ne samo da su dopušteni, nego se ističu kao vrlo važni razlozi koji su osigurali svjetsku trgovinu, globalno stanje i tako dalje, a govorimo o OPEC-u kao udruženju zemalja proizvođača, odnosno izvozica nafta, koji se naravno, premda nisu svi proizvođači nafte sve države članice, ali se dogovaraju ne samo oko cijenama, nego i utvrđuju minimalne cijene. Istovremeno, nemojmo zaboraviti da je ne samo Hrvatska, nego i praktički sve države, ne samo u Europskoj uniji i svijetu, zbog nemilih događaja s pandemijom, koja je i razlog zašto se sada nismo zajedno u istoj prostoriji, nego putem ovih uređaja otuđenja komuniciramo, su donosile odluke koje zapravo u suštini potiču kartelizaciju i zapravo znači obvezu kartelizacije. Ja ću vam samo spomenuti odluku o iznimnim mjerama kontrole cijena koju je donijela vlada u određenom trenutku, pa onda mijenjala. I druge zemlje su radile isto. Hoću kazati, premda polazimo od toga i doktrinarno i u praksi da su karteli per se zabranjeni, neovisno o cilju i da cilj ne može opravdati sredstvo, da imamo zbog nekih drugih okolnosti očitu situaciju gdje se cjelokupne, utvrđene, notorne zasade tržišnog natjecanja na neki način mijenjaju. Ne vjerujem da je to za trajno, ali očito da neke stvari mogu biti toliko bitne i neka dobra, toliko važna da je potrebna njihova zaštita, da to dovodi do toga da notorna shvaćanja o tome što je sa aspekata tržišnog natjecanja dopušteno, a što nije, na neki način padaju u vodu. Evo, hvala lijepo. Hvala puno, Siniša, na ovom izazovnom završetku. Nisam sigurna da bi se možda iz Europske komisije s tobom potpuno složili, ali sigurno da ova kriza izaziva neka rješenja i neke promjene paradigmi koje
preispitivanje barem paradigmi na koje smo navikli od ranije. Ja bi sada otvorila mogućnost svima koji su ovdje s nama na ovom webinaru da postave pitanje. Da li možda ima netko ko bi htio postaviti pitanje? Dok čekamo da neko postavi pitanje, ja bi zapravo, Vesna, htjela pitati, ako gledamo ove dvije sudske odluke, znači Visokog upravnog suda i Vrhovnog suda, onda je jedna razlika koja meni upada u oči je to da u odluci Visokog upravnog suda se nigdje ne spominje europska praksa. Dakle, niti ove smjernice Europske komisije na koje ste se vi izričito pozivali u vašoj odluci, niti ikakva odluka Europskog suda, suda Europske unije. Za razliku od toga, Vrhovni sud spominje i jedno i drugo. Poziva se, kad govori o tome da nema potrebe uzimati učinke sporazuma ako je već njegov cilj ograničavanje tržišnog natjecanja, poziva se na predmet, jedan od poznatih odluka Anic Participazioni iz 99. i poziva se i na vaše, ono što ste vi naveli, potvrđuje zapravo vaše pozivanje na smjernice o primjeni članka 101. Da li možeš komentirati kakve će posljedice i hoće li uopće ova odluka Vrhovnog suda imati neke posljedice na buduću praksu samog Visokog upravnog suda u smislu vođenja računa o europskim pravnim izvorima, koji, iako ovo nije bio predmet koji je vođen po paralelnom pravnom osnovu, on je vođen samo temeljem članka 8 našeg ZZTN-a, po ZZTN-u se ima pravo, u smislu ako postoje pravne praznine i tako dalje, može se pozivati na europsku pravnu stečevinu. Evo, možda o tome, ako možeš nešto reći. Pa mi smo se u rješenju našem, dakle, u kojem smo utvrdili kartel ortodonata, pozvali na sve kriterije iz pravne stečevine Europske unije. Dakle, citirali smo smjernice o horizontalnim ograničenjima, citirali smo razliku između sporazuma prema cilju i sporazuma kad se smatra da sporazum prema cilju ograničava tržišno natjecanje. Dakle, oni su imali u rješenju, u našem odgovoru na tužbu, obrazložene kriterije iz pravne stečevine koje uopće nisu uzeli u razmatranje niti u obzir, niti su ih naveli u presudi svoje. Dakle, iako to nije bilo pokrenuto, iako postupak nije bio pokrenut po članku 101, mi smo naravno koristili kriterije iz pravne stečevine u našem obrazloženju, obrazlažući naša stajališta zašto je ovdje riječ o kartelu. Ali ništa, uopće nije u presudi spomenuto, ona je jako kratka, vidjet ćete, ona ima 3-4 stranice, ali nigdje se ne spominje, niti se bilo kako komentiraju kriteriji iz pravne stečevine koje smo mi naveli u našem rješenju i u odgovoru na tužbi. Te kriterije smo naravno naveli u prijedlogu koju smo uputili Državnom odvjetništvu i spomenuli smo ovu presudu Anić, i Državno odvjetništvo je naravno u zahtjevu upotrijebilo članke odredbe smjernica, ove presude i zato je Vrhovni sud i citirao u svojoj odluci navedeno, ali to je mogao učiniti, odnosno barem je mogao prokomentirati nešto Visoki upravni sud, a nije. Ali mislim da malo branim i Visoki upravni sud, nije ovo baš pravilo, oni prokomentiraju u mnogim presudama su naravno, iako su vođene samo po nacionalnom propisu, dakle po članku 8 ili članku 13 kod zlouporaba, u svojoj argumentaciji spominjali kriterije iz pravne stečevine. Dakle, pozivali se na naša rješenja i na kriterije. Evo, baš u ovim ortodontima, međutim, ništa, uopće nisu spomenuti. Možda zato što su svi izvori pravne stečevine išli kontra onoga što su oni utvrdili i odlučili. Da je to razlog, ali mislim, meni je najbolje bila jedna rečenica u toj presudi gdje kažu da smo iz nespornih činjenica izveli potpuran pogrešan zaključak o utvrđenom činjeničnom stanju i primijenili krivo onda materijalni propise.
To je. Hvala Vesna. Na zadnje pitanje nisam odgovorila, hoće li ova presuda imati neki utjecaj? Pa ja mislim da hoće. Ja mislim da zaista hoće, jer ipak tu sad je, Vrhovni sud je napokon nešto rekao. Jedino veći mi je problem sa Ustavnim sudom i ovim ranije što je spominjao profesor Petrović, jer mi kao tijelo moramo provoditi odluke Ustavnog suda i tu je zaista za agenciju jedan veliki problem. Kako argumentirati odluku kad moraš postupati po onome što ti kaže Ustavni sud, jel, kako uputiti, da, a znaš da je to nepotrebno, recimo. Jel? Tako da ne bi više o tome govorila jer mi smo u postupku, tako da ne dovedem se u situaciju da neke odluke prejudiciram, ali je zaista problem u takvim situacijama kad se presude kose sa pravnom znanošću u stvari u tom dijelu. Ne? A da li trenutno ima postupaka pred Ustavnim sudom povodom nekih vaših odluka? Trenutno nema, ali će ih biti. Toga se ja bojim jer vjerojatno će dolaziti u drugim situacijama. Zato možda je ova presuda Vrhovnog suda ipak nečemu doprinijela. Evo. Da će biti manje tih tužbi onda u ovakvim situacijama, je li nešto provedeno ili nije, je li kartel proveden ili nije proveden, barem u ovoj situaciji da više takvih tužbi prema Ustavnom sudu neće biti toliko. U redu. Siniša, jel bi ti htio komentirati ovo, kako vidiš da će Ustavni sud u svojoj, recimo, budućoj praksi, hoće li ova odluka utjecati, evo kao što Vesna kaže, na njegovu praksu? Kako ti to gledaš? Mislim, ja sam da hoće i čak i vjerujem da hoće. Svjestan sam ovog problema što je Vesna istaknula, kako postupiti povodom odluke Ustavnog suda. Pretpostavljam da je riječ o zaštitarima, jer znam da mora AZTN ponovo donijeti odluku, ali evo, bez ikakvog da čisto iznošenje ono što bi se reklo akademskog mišljenja, što neki uvijek kažu to akademsko mišljenje ono kao s polusprdnjom, ali u tom smislu akademsko na temelju prava meni se čini da svjestan sam toga da odluka Ustavnog suda i uputa na neki način Ustavnog suda je agenciji problema, ali s druge strane agencija čisto primjenjujući pravo ja ne vidim kako može odlučiti drugačije nego li što je odlučila sadržajno i ranije. Uostalom, ja ovime ne radim nikakav utjecaj, da se ne bi krivo shvatilo, jer sam to odavno prije 2 godine već i napisao i javno izrekao, a ovo konkretno, ja mislim da bi ovo trebalo jednostavno i snagom institucije i snagom argumenata ipak itekako imati utjecaj. Unatoč tome potpuno svjestan da naravno Ustavni sud nije vezan onom što misli Vrhovni sud, ali na neki način isto da preispitaju unutar uvijek istih vijeća koja su donosila ove za većinu nas ovdje prisutnih malo čudne odluke, dakle vijeća sudaca u istom sastavu. To je, mislim, važno spomenuti, nikada Ustavni sud nije odlučivao na plenumu, nego vijeća, što mislim da je isto tako značajno. Može govoriti dobro i loše, govori loše jer ni jedan od 6 članova nije imao drugačije mišljenje, s druge strane da možda onih ostalih 7 bi mislili ipak drugačije, pa bismo imali možda u konačnici i drugačiju odluku. Odlično, hvala puno Siniša.
Evo imam u chatu ima nekoliko pitanja. Kolegica Vesna Popović kaže, spominje odluku AZTN-a, nedavnu odluku pčelarske udruge Učka i Milutin Barac. Nedavno sam vidjela, to je odbijena bila inicijativa, nisam detaljno pročitala odluku, ali mi se isto tako kolegica učinila odluka vrlo zanimljivom, iako nije supstantivno utvrđena povreda, nego odbijena inicijativa, ali mislim da ćemo vaš prijedlog usvojiti i čini mi se da je ima neke vrlo zanimljive elemente, pa ćemo ju analizirati, o njoj pričati. Evo, hvala na toj sugestiji. I kolegica onda dalje objašnjava, dobro, o tome ćemo pričati onda u tom webinaru posvećen tome. I kolegica Snežana Stipanović kaže nešto, Siniša, možeš oci ti apostrofirao, jel da? Komisija iznimna mjera kontrole cijena, da je uzet socijalni aspekt, socijalni stup prava radi mogućnosti smanjenja nereda. Ne znam, kolegice, hoćete se uključiti da nam objasnite na što ste mislili? Nisam siguran da razumijem do kraja što ste htjeli reći. Ne znam, Siniša, li ti razumiješ? Ja isto ne shvaćam na šta se misli socijalni aspekt, socijalni stup prava, da radi mogućnosti smanjenja nereda. Ne znam na šta se misli. Ne znam, ili kolegica ovdje, ne vidim. U redu. Da li ima možda netko drugi? Kako pitanje? Pa meni je jako zanimljivo ovo zapravo pitanje, pozivanje da se ne smije između poduzetnika raditi nepoštena konkurencija. Jel? Ako se, čitala sam sad baš odluku vašu, ovu inicijalnu iz 13. ili 14. godine, pa tamo se spominje citat iz Jutarnjeg lista, jel, ono što si već sam spominjala na početku, otkud je zapravo informacija o tom cjeniku došla. Tamo kaže, među ortodontima postoji dogovor kako ne bi radili nepoštenu konkurenciju jedni drugima. Znači, to pitanje uopće shvaćanja tržišnih odnosa kao nečega što treba prilagoditi poduzetnicima, jel? Kako ne bi previše konkurirali. Jel? To je sigurno nešto što je svakodnevica vama u AZTN-u. Jel? To pozivanje na nelojalnu konkurenciju kao nešto što je loše. Jel? Da li možeš malo o tome nešto reći? Evo. Naročito u kontekstu udruženja poduzetnika. Nažalost, stalno se susrećemo s time. Naime, udruženjima uglavnom nije jasno kako oni to ne mogu. Mislim, evo još nakon ovoliko godina rada agencije, ipak dosta kartela koje smo već utvrdili, nikako im nije jasno zašto oni ne mogu utvrđivati najniže cijene, jer time oni smatraju da onda nelojalno ne konkuriraju jedni drugima. Evo, to je takvo shvaćanje. Jel? Nažalost, to sam morala objašnjavati i prilikom zadnjeg godišnjeg izvješća u Saboru. Doduše ne na javnoj raspravi, onoj plenarnoj, nego čekajući nastavak te rasprave, pa sam od jednom saborskom zastupniku morala isto objašnjavati da je svaki dogovor o cijeni, a pogotovo minimalnoj cijeni ili fiksnoj cijeni članova udruženja zabranjen. Nije mi jasno zašto je to zabranjeno ako to nije provedeno, nego je samo doneseno, a nije provedeno. Klasika, ove stvari, evo, upravo ovo što sad spominje i presuda, zato ja kažem da je možda dobro da ipak s te instance došla jedna presuda koja će barem nešto od toga možda približiti tim članovima udruženja da se takve stvari ne smiju dešavati i da je to upravo protivno propisima o zaštiti tržišnog natjecanja. Jel? Ali stalno se s time susrećemo i to je nekako, mislim, nažalost čak i novinari, ne svi naravno, ali još uvijek veliki dio ne razumije zašto nešto ako nije provedeno, javnosti veliki dio ne razumije zašto nešto je prema cilju zabranjeno ako nije došlo do, tako se u toj laičkoj javnosti smatra da ako nešto nije provedeno da samim time nije niti moglo dovesti do učinka. Jel?
To je naš najveći zadatak kako to stalno ponavljati, stalno možda biti u medijima, više nego do sada, sad je malo ovaj COVID sve poremetio, ali i više raditi nekakav imati proaktivan pristup, nekakav i ovako možda sudjelovanje na nekakvim češćim tematskim konferencijama, možda u okviru udruženja, Hrvatske udruge poslodavaca, negdje malo više to prezentirati. Jel? Evo, imamo kolegica Zelić se javila. Kolegice, evo, uključite se. Dobar dan, ne znam, se čujemo? Čujemo se, izvolite. Ivana Zelić, ja sam iz građanske inicijative Psihološko proljeće. Mi se inače bavimo praćenjem rada komora u Hrvatskoj. Pa bih htjela samo imati jedan komentar sad na ovo što smo komentirali, da u principu se u javnosti ne zna dobro, odnosno ne percipira se dobro što znači tržišno natjecanje. Mislim da sama činjenica da imamo obvezno članstvo recimo u Hrvatskoj gospodarskoj komori, koja u svojem statutu propisuje kao jednu od zadaća Hrvatske gospodarske komore usklađivanje interesa svojih članica. Dakle, po meni je to recimo problematično s aspekta tržišnog natjecanja iz razloga što ispada onda da, dakle, sva trgovačka društva koja moraju biti zakonom su, dakle, prisilno članovi jednog interesnog udruženja u principu moraju usklađivati, što god to značilo u kontekstu gospodarske komore, tako da mislim da nije iznenađujuće da niti saborski zastupnici ni neka možda šira javnost ne razumije koncept tržišnog natjecanja ako sama država na neki način nameće nekakvo obvezno članstvo koje je, kako da kažem, gotovo nejasno zašto je uopće to tako uređeno, i pogotovo ako znamo odluku Ustavnog suda iz 1999. kada su oni odlučili zašto u biti trgovačka društva moraju biti članovi gospodarske komore. Međutim, ja imam jedno pitanje za profesora Petrovića, ako nije problem, akademsko, i doista me zanima vaše mišljenje po tom pitanju. U situaciji kada zakon recimo propisuje mogućnost nekoj komori da, ne znam, recimo propisuje upisninu ili ne znam tarifu, što u slučaju ako komora to tumači na način da oni mogu donositi različite upisnine, recimo za različite skupine poduzetnika koji mogu biti članovi te komore. Smatrate li je li to u duhu zakona o zaštiti tržišnog natjecanja? Možda nije u duhu, ali to zapravo nema veze s tržišnim natjecanjem. Tu nemate mjerodavno tržište, nemate natjecanja između njih u smislu čega, određivanja različitih članarina. To zapravo komora temeljem svoje odluke radi diskriminaciju i u tom smislu može utjecati na tržišno natjecanje, ali nemate narušavanja tržišnog natjecanja u smislu propisa. Narušavanje može biti samo 3, ne? Može biti sporazumi, tu očito nemate sporazume, nemate koncentraciju, možemo govoriti samo o zlouporabi vladajućeg položaja, kao što je uvijek imate kad je komorski sustav ili sustav saveza, udruga, udruženja, često u sportu i tako dalje, gdje se može onda zlouporabom tog vladajućeg položaja utjecati na položaj poduzetnika na tržištu. Dakle, nemate narušavanje u smislu sporazuma. Možemo govoriti samo o tome da narušava komora koja donosi različite članarine u smislu da zlouporabljuje svoj vladajući položaj u tom smislu u odnosu pa utječe na položaj poduzetnika na tržištu. Međutim, sama činjenica da su različite visine ponovno ne znači da je riječ o zlouporabi, nego da je moguće da su
opravdani razlozi za to. Mali poduzetnici manje, ne znam, oni koji, izmišljam, redovito plaćaju manje, oni koji su obavljaju još neke, ne znam, humanitarne djelatnosti će platiti manje za razliku od ostalih i tako dalje. Ne znam, želi li Vesna ili Jasminka me dopuniti, ali samo bi se htio osvrnuti na ono što ste vi kazali uvodno kao preambulu u vaše pitanje, a to je ovo činjenica postojanja komora. Neovisno o tome što ja smatram da vrlo često komore doista nemaju smisla i da one zapravo znače zatvaranje tržišta, nekada i neovisno o tome ko što od nas o tome misli, činjenica da nije Hrvatska jedina država koja ih ima, da imate sustav obvezatnog članstva, imate sustav različitih dragovoljnih članova i slično. Međutim, ako oni ispunjavaju svoju neku javnu regulatornu funkciju, a ne funkciju uređivanja tržišta, onda naravno da sa tržišnim natjecanjem to nema smisla. Ono što je meni osobno najspornije kod komora s aspekta tržišnog natjecanja je upravo ovaj slučaj ili slučaj da se u okrilju toga zapravo dogovara oko nekih stvari oko čega nije normalno, nije racionalno da se poduzetnici dogovaraju. To je nastupanje na tržištu. Ako je to način kako će oni osiguravati kvalitetu svojih proizvoda ili usluga, utjecati disciplinski, sankcionirati članove ili nastupati jedinstveno u odnosu na, ne znam, vladu, smanjite nam porezno opterećenje i tako dalje, to ima smisla. Ali sve ono kada ulaze u sferu svoga ponašanja na tržištu, tek tada postaje sporno. Odlično, hvala Siniša. Ja bih se htjela nadovezati, sigurno, Vesna, da li ti želiš možda reći nešto o ovome? Pa evo, samo izvoli pa ću ja možda kasnije. Može. Što se tiče ovoga pitanja obveznog članstva, ja bih htjela zahvaliti kolegici na vrlo zanimljivom pitanju koje je strašno relevantno, ja mislim, za naš kontekst. Znači, ja smatram zaista da postoji taj sustavni jedan problem koluzije koja je zapravo omogućena od strane same strukture, samog sustava koji obvezuje na udruživanje u HGK. Tako da, ako želite, mogu vam poslati članak koji je nedavno izašao početkom ove godine u World Competitionu, o kojem sam s kolegicom sa pravnog fakulteta baš pisala o tom problemu na temelju naših intervjua s poduzetnicima. Evo, tako da ne bi možda više o tome, ali svakako taj problem je vidljiv iz same prakse, ja mislim, same agencije, gdje većina zapravo kartela u kojima je agencija odlučivala, oni su potekli iz nekog udruženja poduzetnika. Tako da bi ja rekla da bi u budućnosti naročito napori trebali ići od agencije i dalje prema udruženjima poduzetnika, da se poveća ta svijest da te protukonkurentske zapravo aktivnosti su nešto što se ne bi smjelo događati. Sad, ovo što ste drugo apostrofirali, ovo pitanje situacije u kojoj imamo neko udruženje koje po zakonu može određivati cijene, i ovo što je Siniša malo prije govorio da je to zapravo nekakva vrsta diskriminacije, tu se slažem zapravo sa Sinišom, tu nema mogućnosti da agencija pokreće protiv tog udruženja ikakav postupak radi, recimo, nezakonitog sporazuma, zbog toga što regulativa, poseban zakon dopušta određivanje cijena. Međutim, ja bih htjela reći da sa stajališta načela europskog prava ima jedna odredba, odnosno princip, načelo effet utile. To je jedno načelo, opće načelo europskog prava koje govori da se nacionalnim odredbama ili nacionalnim praksama ne smije umanjiti ili eliminirati učinkovitost članaka 101 i 102, članaka koji zabranjuje sporazume i članka koji zabranjuje zlouporabu. Tako da ja bih rekla, sa razine europskog prava
tu postoji mogućnost određenih postupanja. Praksa je relativna, ja mislim oskudna, nisam to pitanje detaljnije proučavala, ali pretpostavljam da bi to bila situacija, gledam postupovno, da sama komisija onda u ovom ide direktno pokretati postupak protiv ne znam, te komore ili ne znam što bi tu bilo konkretno, pred sudom u Luksemburgu. Mislim da, znači to je nešto o čemu ja mislim treba u budućnosti možda više voditi računa, znači iz same perspektive europskog prava. Evo, tome možemo isto jedan seminar posvetiti, mislim da je to jako zanimljivo pitanje. Evo, Vesna, izvoli. Pa je, mislim stvarno da je ovo vrlo zanimljivo što si sad zadnje rekla, ali slažem se sa Sinišom što se tiče ovog objašnjenja vezano uz komore, ali ono što je možda zanimljivo će vam biti, mi sad trenutno radimo jednu detaljnu analizu komora, dakle propisa, da vidimo ima li nekakvih ograničenja, ima li mogućnosti da agencija predloži, da neko svoje mišljenje nadležnim tijelima vezano uz promjene propisa eventualno. Neke. Jel? Ali sad zaista radimo analizu svih komora pa ćemo vidjeti, ići ćemo pojedinačno sa mišljenjima, ali trenutno je još to u radu. Ne mogu reći sad točno će to biti u 9. mjesecu, 10. 11. ali nastojat ćemo da to bude ove godine. Da, izvrsno, Vesna. Mislim da to ukazivanje na to da agencija, pored ovih tipičnih nadležnosti, nadzora koncentracija, progona zabranih sporazuma i zlouporaba, ima i vrlo važnu ovu aktivnost da zapravo upozorava na one probleme koji mogu strukturno ući u sustav, na način da se zakoni donose sa odredbama koje ograničavaju tržišno natjecanje, tako da je to je jako aktivnost agencije. Evo, kolegice Zelić ili Siniša, hoćete možda nešto dodavati? Ja bih samo to da super ovo da se ide u komore, ali vodeći upravo računa o tim nekim ulogama komore koje sam spomenuo u smislu idemo reći, osiguravanja kvalitete, regulatornih i tako dalje. Neovisno tome što ja sad mislio oko toga je li to potrebno ili nije potrebno, ali s aspekta tržišnog natjecanja posve, meni se čini da su puno spornija, opasnija i praksa je pokazala zločestija udruženja unutar HGK nego same komore, profesionalne komore. Upravo zato što ovlasti i uloga tih udruženja je onako efemerna, fluidna. Da, apsolutno se slažem. Ja zapravo kad govorim komore, pod tim mislim na udruženja poduzetnika u najširem smislu i onda ako gledaš normalnu praksu agencije, onda je vidljivo da je HGK tu redoviti pacijent sa tim sektorskim udruženjima, ali i HUP se pojavljuje, tako da ima svega. Evo, kolegica Zelić, da li hoćete možda još nešto pitati ili komentirati? Ne. Ili možda netko drugi? To je to, hvala. Može, hvala puno na pitanju. Evo, da li možda netko drugi ima nešto za reći? Vidim da je u komentarima kolega Vuletić rekao HGK nije krovno udruženje, sektorska udruženja su potencijalno izloženija povredama. Dominik, hoćeš komentirati možda uživo nešto? Možemo, nije, htio sam reći je krovno udruženje, pardon, greška, pa onako bi samo gledano globalno ne bi trebalo biti toliko suspektno za koluzije, za povrede prava tržišnog natjecanja odnosno na sektorska udruženja, odnosno udruge poduzetnika. Ali profesor Petrović je napomenuo da sama HGK naravno ne može biti, u tom smislu postojanje HGK nije povreda prava tržišnog natjecanja, odnosno usmjeravanje poslovnih politika svojih članova, ali sektorske udruženja unutar komore mogu tu biti suspektnije. Evo, to je bio smisao toga, a to je profesor Petrović isto tako rekao. Da, jasno. Samo postojanje udruženja poduzetnika, odnosno njihovih općih poslovnih politika, ne može se samo per se, samo po sebi smatrati povredom prava tržišnog natjecanja, onda nigdje u svijetu gdje postoji učinkovito pravo tržišnog natjecanja ne bi bile
ne bi bile komore, udruženja poduzetnika uopće dopuštena. Jer samo po sebi to ne može biti suspektno, ali naravno neka konkretna odluka, smjernica može biti suspektna sama po sebi. Ali sama udruga, odnosno postojanje i obveznog članstva, kako ja to vidim, ne bi trebalo biti suspektno sa stajališta prava tržišnog natjecanja. Mogu se ja samo nadovezati? Možete slobodno. Ni moj komentar nije išao u tom smjeru da HGK sam po sebi narušava tržišno natjecanje, nego je komentar išao u tom smjeru da jedna od zadaća HGK, znači kako je on uopće konstruiran originalno, kako je on zamišljen, po meni ima nekakve, ne u smislu da stvarno radi probleme po pitanju slobodnog tržišta, nego da je cijela ta ideja da država, znači prisiljava poduzetnike da usklađuju na neki način svoje interese, je po meni problematična. Dakle, ne mislim ja da naravno HGK kao takav narušava i da ne bi smjela postojati nikakva udruženja poduzetnika, nego je po meni problematično to što se to radi iz perspektive države. Dakle, da država na neki način obvezuje sve poduzetnike. Dakle, nije tu sad stvar netko, nego praktički svi u Republici Hrvatskoj. Dakle, čim je trgovačko društvo osnovano, mora biti član komore, i s tim da taj germanski model na koji se mi volimo pozivati nije isti, jer znamo da u Njemačkoj se trgovačka društva osnivaju pri gospodarskoj komori, a kod nas se trgovačka društva osnivaju pri trgovačkim sudovima. Dakle, drugčiji je koncept, drugčije je to zamišljeno nego što u Njemačkoj. Dakle, samo sam htjela reći da ne smatram da HGK sam po sebi narušava tržišno natjecanje. U redu, hvala puno. Znači, vrijeme nam je isteklo, ali mislim da je rasprava je zanimljiva, otvaramo vrlo zanimljiva pitanja, tako da bi ja da malo produžimo. Ako nemate ništa protiv, Siniša digao ruku, izvoli. Sjetio sam se samo, kad ste već spomenuli različite visine članarina, ne znam jeste li ciljani na nekog posebno, a s obzirom da se ljudi često ne usude reći na kog ciljaju posebno, ja ću vam reći na kog ste možda ciljali posebno ili ste trebali ciljati posebno. Činjenica recimo da HOK, naravno članarina je druga, odnosno upisnina za one koji su bili odvjetnički vježbenici od onih koji nisu. Je li to, uostalom, evo, Vesna koja je bila neko vrijeme odvjetnica, ima isto financijski neugodno iskustvo u najmanjoj mjeri. Sad, je li to protivno pravilima tržišnog natjecanja? Pa je, u načelu je zapravo, zbog toga što naravno da utječete na taj način tržište. Dakle, više ga zatvarane onima koji nisu bili odvjetnički vježbenici. I sad je pitanje ocjene stavljanje u ravnotežu pluseva ili minuseva, je li riječ, ajde sad radim nekakvu analogiju europskog prava, osobito opravdani razlozi koji na to utječu. Pa ako kažemo da jesu, pa nemate diskriminaciju koju nemate po državljanstvu, je li to proporcionalno ili nije proporcionalno i tako dalje. To je ovako, jedan aspekt. A drugi, ono što bih i ponovno naglašavam, ne da se ja ne slažem s vama u ishodu onog što ste rekli oko obvezatnog članstva u komorama, nego samo upozoravam da moramo odvojiti dvije stvari. Je li to racionalno sa stajališta poduzetništva, je li to racionalno s bilo kojeg drugog razloga i drugo, koliko se to tiče onda tržišnog natjecanja. Jer ako postavite na taj način da je to protivno tržišnom natjecanju, koga onda narušava? Država svojim propisom. Time što ga država narušava svojim propisom, u ovom slučaju država nije poduzetnik, nego djeluje jure imperiji. Prema tome nemate kog uhvatiti, kako da kažemo. Ne? Ali tu je uloga za AZTN da doista upozori eventualno i da kaže da to nije u skladu s idejom tržišnog natjecanja.
Da, ja sam ciljala na HOK, ali ne znam koliko smijemo uopće sad o tome pričati, s obzirom da je upravni spor trenutno u tijeku između mene i AZTN-a, pa onda bolje da se ne upuštamo u nekakve detalje oko te rasprave. Ali da, HOK je bio u pitanju. Hvala puno. Evo tu bi onda stali sa HOK-om, to možemo poseban webinar za HOK. Kolegice Zelić, čujemo se pa ćemo se dogovoriti možda kada AZTN odluči. Ja bi sad samo na kraju, jer vrijeme nam je isteklo, ali da iskoristimo činjenicu da nam je ovdje gospođa Patrlj. Vesna, da li nam možeš reći što možemo od agencije očekivati u idućem razdoblju? Znamo da je nažalost gospodin Cerovac preminuo krajem prošle godine, agencija, samo vijeće trenutno ima jednog člana manje, jel? Da li nam možeš reći kako će agencija funkcionirati u idućem razdoblju, što možemo očekivati s obzirom na praksu? Evo, ove izmjene i dopune ZZT-a su donesene, na snazi su, jel? Ako možeš samo par rečenica za kraj o tome kako će se AZTN sad u budućem razdoblju pozicionirati. Pa da, nama je još uvijek veliki problem jer nemamo izabranog novog predsjednika ili predsjednice vijeća. Naime, po novom zakonu koji je stupio na snagu 24. travnja, Vlada Republike Hrvatske mora objaviti javni poziv, što je dobro jer je to transparentniji način izbora. Međutim, ono što nije dobro je da Vlada to još uvijek nije učinila. Možda danas na sjednici Vlade donesu neki zaključak, ali mi to već zaista željno očekujemo da budemo u punom sastavu. Nas je sada četvero u vijeću, ali je problem, mislim, mi smo pred vrlo značajnim odlukama u nekim predmetima i bilo bi dobro da imamo naravno puni sastav. Trenutno ga nemamo. Ja se nadam da će to Vlada ipak učiniti do ove ljetne stanke Sabora, ali sve ide. Mislim, mi smo zaista, bez obzira što je bio i lockdown i COVID, mi smo zaista jako puno radili i na promjenama zakona i jednog i drugog, za koji smo ovlašteni provoditi i sad smo upravo donijeli nacrte prijedloga uredbi o izricanju novčanih kazni i uredbi o oslobođenju ili umanjenju novčane kazne, što smo isto tako bili obvezni po zakonu. Dali smo na mišljenja nadležnim tijelima i nakon toga će te uredbe ići na javnu raspravu, tako da na savjetovanje javno, tako da evo pozivam sve da malo izvrše uvid u to, ako imaju neke svoje primjedbe da nam ih daju, jer Vlada te uredbe mora donijeti najkasnije do 24. srpnja ove godine. Jel? Tako da evo, dosta je velikih odluka pred nama, radi se normalno, ali zaista je potrebno da, evo, želimo da uskoro budemo u punom sastavu. Ne mogu otkrivati što točno radimo jer bi ulazila previše u predmete, ali ima dosta i u području zlouporabe i kartela i svega. Evo. Mijenja se i postupak, ono što je možda bitno za istaknuti, jer ovaj zakon stupio na snagu 24. travnja 2021. i on sada više nema onu obavijest o utvrđenom činjeničnom stanju, tako da će to nešto malo skratiti postupak, ne previše, ali ipak će biti nešto brže nego do sada. Odlično. Evo, puno hvala svima, naročito našim govornicima, gospođi Patrlj i profesoru Petroviću. Najljepša hvala na vremenu koje ste izdvojili i svima vama na sudjelovanju u svim pitanjima. Vidimo da se puno novih pitanja, dodatnih stvari zapravo otvara i ja ću nastojati onda i da budući webinari isto idu u smjeru ovoga što konkretni interes postoji, primjerice ovo što je kolegica predložila što se tiče pčelara i meda. Evo vidimo da pitanje udruženja poduzetnika je onako jedno neiscrpno vrelo, jel? O tome se može isto tako poseban webinar organizirati. Ako želite, slobodno mi se javite ili se uključite u naše društvo, bit će nam drago da imamo što više članova, što više aktivnosti. Hvala vam puno svima na pozornosti i vidimo se drugom prilikom. Doviđenja.